insistirao od prvog dana da potencirao riječ tim, stalno je ponavljao to da moramo biti tim i ove individualne nagrade koje smo dobili Nikola i ja, to je sve posljedica timske igre. Koliko je težak pehar šampiona Evrope? Koliko je težak? Nije mi težak nimalo, zato što je ovo veliki uspjeh, stvarno privilegija držati ovako nešto u rukama. Presrećan sam što smo napravili i ostvarili ovaj uspjeh, doneli zlatnu medalju reprezentacije do 20 godina Srbije posle, mislim, 6 godina. Mogu da poručim medijima i predsjedniku države da naši mladi neće tražiti nacionalne penzije danas kao mladi fudbaleri iz jednog razloga što mi iskreno vjerujemo da će svaki od njih u sljedećih nekoliko godina osvojiti seniorsko prvenstvo Europe pa će tako dobiti penziju, ne moraju na osnovu ovog juniorskog.